maraka koristi kluba branitelja Širokopitije. Dakle, način, niti pomažemo, niti ćemo pomagati takve aktivnosti koliko god one bile same po sebi pozitivne, kad je riječ o ulaganjima u određene objekte koje nisu vlasništvo, nejasno je vlasništvo, nisu vlasništvo druge, nema određenih građevinskih i uporabnih i ostalih dozvola, a zna da je to prostor Duganske stanice koja je na zahtjev grada Širokog Brijega izuzetna iz privatizacije, dodijeljena znam se da kakve namjene, međutim grad Široki Brijeg još nije ugovorene obveze ispunio, tako da je još uvijek to vlasništvo županije, dakle državno vlasništvo, ne može ga preuzeti formalno grad jer nije svoje obveze ispunio iz ugovora, a taj prostor, koliko ja znam, da to dijeluje bivši ravnatelj OTP-a, firme koja je u predviđenju sam kakvom statusu bismo kao županija sa svojim dijelom vlasništva, mislim, izišli sad, postoje samo bivši djelatnici koji polažu prava dijelom na vlasništvo toga poduzeća, i dao im je, dakle, dozvolu za korištenje tog prostora do rušenja. U svim, dakle, planovima koje grad za Široki Brijeg ima, da ovaj prostor, taj objekt je predviđen za rušenje. I meni je jednostavno neprihvatljivo i nerazumno da li bi novac ulagati u kuću koju ćete sutra rušiti. To je više možda jedna ovako druga ljudska dimenzija, ako hoćete, nego li ova formalno pravna, da ne možemo ulagati u nešto što podnositelj zahtjeva ne može se legitimirati kao vlasnik.